Najveći uspjeh u životu smo postigli kad smo prestali slušati mišljenja ljudi koji nisu tamo gdje mi želimo biti. Svi mi volimo nekom solit pamet, svi mi volimo nekom dati neku svoju ideju u koju vjerujemo da je ispravno. Ali smo sigurni da je ta ideja ispravna. Jer jedna poruka koja nam je baš promijenila život je da nemoj slušati ljude koji nisu na destinaciji na kojoj ti želiš biti. To ti isto kao da učiš od ekonomista kako postati nuklearni fizičar. Nema smisla. Ako želiš biti ono što želiš biti, onda pronađi onoga ko živi ono što ti želiš živjeti. Jer tad će ti sve što radiš dobiti jedan drugačiji smisao.